Ispred Art Studio Galerije večeras je u tijeku 18. od 20 programa u sklopu 8. dana stvaralaštva udruge Art Studio. Dakle, polako se približavamo kraju i grand finale, što bih ja rekla. Večeras imamo humanitarnu aukciju majica koju smo tijekom srpnja oslikavali na tri lokacije u gradu Puli, gradu Vodnjanu i općini Medulin. Oslikali smo 100 majica, oslikali su ih umjetnici, hobisti, ljudi dobre volje, djeca koja su željela svih 100 majica je oslikano i večeras su oni na humanitarnoj aukciji. Požarna cijena je od 50 kuna. Prihod koji skupimo ide udruzi osoba s intelektualnim teškoćama Istre i ček sa tim prikupljenim iznosom predsjedniku udruge OZVCT bit će uručen na zatvaranju 8. dana stvaralaštva ove srijede 3. kolovoza u 19 sati.